srazu jako nezavidnoj situaciji i nakon što je klub napustio predsjednik Vukša Jakobušić, trener Mislav Karoglan, a na izlaznim je vratima i sportski direktor Nindougas Nikoličius, koji podnio ostavku, Hajduk traži novog trenera za novu sezonu, a znamo da je privremeni trener Hajduka do kraja sezone Jure Ivanković. Tako se danas pojavila informacija iz medija da Hajduk zainteresiran za trenera Radničkog iz Kragujevca Feđu Dudića. Feđa Dudić je bivši trener Goška Gabele, Veleže Sarajeva, a preuzeo Radnički iz Kragujevca u rujnu prošle godine. Radnički je bio u teškoj situaciji, imali su 3 boda nakon 7 kola i očekivala se velika borba za opstanak. Međutim, Dudić je izveo čudo i ostvario 14 ligaških pobjeda, samo jedan nadlučeni susret i 6 poraza. Trenutno je Radnički na diobi od 4. mjesta i 5. mjesta, a čeka ih i polufinalne kupa protiv Vojvodine. Dudić je izdanak Carevske nogometne škole, te je također igrao na Koševu i na Grbavici, potom u Zagrebu u sezoni kada su Krančevićevi osvojili naslov, iako nije puno igrao. U HNL-u je također igrao za Karlovac i Varaždin. Ovo su samo priče o mogućem dolasku Dudića u Hajduk. Za njega postoje velike usluge drugih klubova i interese, pogotovo klubova u regiji, no čini se da se ova priča oko Hajduka da je sve ozbiljnija i da bi možda mogli očekivati Dudića iduće sezone u Hajduku. Evo što vi mislite, da li bi Hajduku pas takav jedan trener, jer kao što sam već naveo, on je Radnički iz Kragujevca doslovno iz zone ispadanja doveo do borbe za Europu, naravno u Hajduku nije slučaj da se mora boriti za opstanak, nego za prvo mjesto, a pitanje može li on naravno voditi tako veliki klub kao što je Hajduk, jer naravno ne možemo mjeriti Hajduk sa Radničkog iz Kragujevca, jer Hajduk je naravno puno veći klub. A evo, što je mislite o cijeloj priči, da li postoje istine i da li bi mogao Dudić doći Hajduk i da li biste željeli da dođe, naravno pišite u komentare, a mi se vidimo u nekom idućem videu. Pozdrav!